Pozdrav, ja sam nevin inspektor Antonio i danas ću vam predstaviti Volkswagen Passata iz 2018. godine sa pređenih 123.000 km. Vozilo je u jako dobrom stanju, prolazi s bogatim paketom opreme, uredno se vozi, nikakvih ulaganja u vozilo nema, a od opreme bi vam izdvojio prednja LED svjetla, svjetla za maglu, prednji senzori za parking, aluminijski naporaci, tonirana stakla, stražni senzori za parking i naravno kamera za parkiranje koja se ovdje izvlači. Vozilo smo ispitali uređajem za mjerenje oraka, ustanovili smo da je sve uredno do 180 mikrona, što i sama tvornica propisuje. Prtležnik je stvarno dosta prostran. Ispod vam se nalazi rezervni kotač pune dimenzije i stražna klupa je također preklopna. Znači i lijeva i desna strana, te i u sredini imate otvor za skije. Stražna klupa vam dolazi sa dva Isofixa. Naravno, ovdje imate naslon za ruku sa dva cup holdera i individualni klima uređaj. Vozilo smo ispitali dijagnostičkim uređajem, te nam ne pokazuju nikakve greške. Sve je lijepo, uredno, što je bilo naravno za očekivati. Napomenuo bih da je vozilo uredno servisirano. A budem vam sada i upalio vozilo, pa da čujete kako lijepo pali i radi. Mehanički je mjenjač. Stisnite gumb i evo ga, vozilo pali. Ključ je keyless, znači ključ slobodne ruke. Doprema iznutra bi vam izdvojio kožom presvučen upravljač, tempomat, automatska svjetla, sva četiri električna podizača sa stražnom blokadom za djecu, sklapanje retrovizora vanjskih, grijanje i namještavanje istih. Ovdje imate GPS sustav, sve je lijepo uredno na dodir. Dvozonska automatska klima, imate grijanje sjedala vozačevog i suvozačevog u 3 stupnja, start, stop, on i off, elektronska ručna kočnica, auto hold, 2 cup holdera i ovdje vam je upaljač ili utičnica 12 volti i naravno multifunkcijski volan. Stvarno jako, jako lijepo očuvano vozilo. Evo ga, ovdje vam je i kamera, stvarno jako lijepo se vidi, bez ikakvih problema i bez greške, sve lijepo i uredno funkcionira na vozilu. Vozilo će biti već danas urašeno na Neostar platformi i ja se nadam da se što prije vidimo na probnoj vožnji. Pozdrav!